Nakon Marcela Dujanića, Roberta Matijašića i Alfija Barbierija, Pulsko sveučilište ima novog rektora. Profesora doktora znanosti Marinka Škarea sa Fakulteta ekonomije i turizma, dosadašnjeg prorektora za istraživanje, umjetnost i suradnju. Na sjednici Senata, održanoj proteklog tjedna, Marinko Škare je jednoglasno izabran za novog rektora Pulskog sveučilišta. Biće to četvrti rektor ove najveće visokoškolske ustanove u Istri. To je svakako nešto što daje veliku podršku, ali ujedno je i na neki način obveze. Nadam se da će to povjerenje na neki način opravdati. A što se tiče sveučilišta, znači u programu koji sam dao za izbor rektora, navedeno je da osnovne smjernice bi trebale biti jačanje institucionalizacije sveučilišta, znači jače prisustvo sveučilišta u razvoju zajednice, zatim jačanje studentskog iskustva, a pri tome mislim ne samo na nastavni proces, nego i na proces vezan uz praksu kao i cjelovito studentsko iskustvo, znači studiranje u Puli, odnosno Pula kao studentski grad, s time da dodobi. Mi jesmo sveučilište u Puli, ali ideja je da se sveučilište proširi i na druge gradove i dijelove Istre, u smislu na neki način da poveže i ostale gradove, ne samo Pulu. U planu i programu rektora vrlo su opširno naznačeni budući koraci i ciljevi, a uz ova dva kao treća smjernica navedena je program digitalizacije sveučilišta, što bi uključivalo program distance learninga na hrvatskom, ali i na stranim jezicima, te uključivanje u projekt mreže evropskih sveučilišta. Četvrti važan dio programa je studentsko iskustvo, koje se manifestira u smislu pomoći i podrške studentima tijekom, ali nakon studija, odnosno jače prisustvo sveučilišta u zajednici. Novog smo rektora upitali koliko ova funkcija znači, ali i obvezuje. Za mene osobno to znači puno s aspekta povjerenja. S aspekta ja ne, zato što funkcije su samo na neki način odraz povjerenja ljudi koji vas izabiru za neku funkciju, tako da funkcija sama po sebi u smislu vrijednosti, rekli bi ajde ono, osobnih vrijednosti, nema, nego ima težinu s aspekta i čast je, s aspekta povjerenja koje vam ljudi daju. Znači to je ono što čini ovu funkciju časnom i to povjerenje svakako treba opravdati i zaslužiti. S te strane osjećam naravno veliku odgovornost. Preuzimanje funkcije vezano je uz akademsku godinu, pa će tako i ovdje novi rektor Škare i službenu funkciju preuzeti u listopadu 2021. godine.